I ove godine u Štitaru tambura protiv tambure zvona Caprio, Aurelius, Čežnja i Čardak maratonskom svirkom borili su se za publiku do kasnih noćnih sati. Pravilo maratona je odsvirati 3 seta pjesama uz kratke pauze od 15 minuta. Nema stručne komisije, jedini sudac je publika. Kao i prošlih godina, posjetitelji brojni, tamburaši na razini, tombola bogata, atmosfera odlična. Iako ove godine van konkurencije, Štitar nisu obišli niti pobjednici prošlog i pretprošlog tamburaškog maratona. Mi smo dvije godine imali jaku konkurenciju, pa evo, imali smo tu sreću, publika nas voli, svirali smo za, ajmo reći, sve vrste glazbe i uspjeli smo pobijediti. Ove godine konkurencija je još bolja, još jača. No borba je to koja je i ove godine dakako bila na prijateljskoj razini. Konkurencija je super, svi smo radni kolege, tako da nemam šta reći, super su svi. A super je bila i publika koja je glasom i plesom pratila tamburaške taktove. Onaj tko jednom dođe na tamburaški maraton više ga ne propušta. Super je, ovo je, svake godine sam bila i svake godine je super bilo. Ja živim u Stubičkima, tu sam se rodila i dođem svaku godinu. Zadovoljna publika, zadovoljni tamburaši. Prvi puta smo na maratonu, odazvali smo se na ovaj prekrasan poziv, ovaj prekrasni događaj i evo drago nam je što smo tu i što smo dio ovoga velikog, mogu reći, tamburaškog spektakla. Očekivanja? Ma samo neka je zabave, a publika neka odluči. Zadovoljni smo stvarno i više nek što smo mislili. Uglavnom sad vidjet ćemo do kraja, publika će odlučiti o tome. I odlučila je nakon duge tamburaške bitke, publika je brojem svojih glasova presudila. Najbolji su bili tamburaški sastav Aurelius. Pobjeda im je, kažu, uz nagradu od 15.000 kuna veliki reklamni plus. Pošto još radimo na jednoj autorskoj stvari, snimamo i pjesmu i spot. Koji će publika imati prilike vidjeti početkom rujna, najavljuju pobjednici 4. tamburaškog maratona u Štitaru, koji je još jednom pokazao da tradicionalna tamburaška glazba ima svoju i to brojnu publiku. Cilj nam je promovirati dobru tamburašku glazbu, odnosno glazbu iz kakva je inače tamburaška glazba, bez elektronskih pomagala, bubnjeva i ostaloga. Pokušavamo isto tako dati ljudima priliku da naručuju pjesme, da plešu, da jednostavno uživaju u tamburašima i s tamburašima, onako kako je nekada bilo. Uz da kako i bogate štandove sa slavonskim specijalitetima, ali i rukotvorinama koje rado izlažu udruge iz cijele Slavonije. Bošnjačku šlingu, šlingeraj, mi smo udruga Bošnjačke šlingeraj i svake godine sudjelujemo i izlažemo svoj proizvod što radimo. Rijetke su manifestacije čiji se organizatori mogu pohvaliti da su samo 4 godine zamišljenu ideju pretvorili u nezaobilazni ruralno-turistički događaj koji pohodi rijeka posjetitelja sa svih strana. Posljednje 3 godine, svake godine broj posjetitelja rastao. Nadamo se ove godine da će broj posjetitelja porasti. Sinoć smo održali romsku noć koja je isto bila jako dobro posjećena. Nadam se da će ovo i postati tradicionalna manifestacija. Sa sigurnošću se može reći taj cilj već je ostvaren.